Evo, gospodine Slavčević, recite nam za koje ciljeve će se zalagati ovo novo udruženje građana za bolji Sanski Most? Ovom prilikom prije svega želim da se zahvalim svim sugrađanima, kako onim koji žive u Sanskom Mostu, tako i onim koji žive u inostranstvu, na inicijativi za osnivanje udruženja građana za bolji Sanski Most. U posljednjem periodu smo svjedoci brojnih problema koji prate naš grad kao i državu BiH, kako političkih, tako i privrednih, kulturnih te ostalih. Inicijativa za formiranje udruženja građana za bolji Sanski Most potekla je iz naroda, odnosno ljudi nezadovoljni sa stanjem u kom se grad nalazi. A jedan od osnovnih najvećih problema je nezaposlenost kao konstantno iseljavanje stanovništva. Ovo udruženje nije političko kao ni stranačko, niti će tako biti, ali će biti najjača opozicija postojećoj i budućoj vlasti, te njihov korektiv. Građani Sanskog Mosta žele prije svega realnu sliku stanja u gradu. Od broja nezaposlenih, stanja u poljoprivredi kao i drugim granama privrede, prodaje općinske imovine, utroška budžetskih sredstava, do broja učenika i stanja u školstvu, zdravstvu, sportu itd. Ovo udruženje će prije svega raditi na sveopćem dobru svih građana Sanskog Mosta, ma gdje se oni se nalazili, a posebno njegovi članovi, te će dati veliki doprinos u postavljanju prijateljskih i međuljudskih odnosa između nas koji živimo ovdje, kao i naših ljudi rasutih u cijelom svijetu. U ime udruženja građana za bolji Sanski Most zahvaljujem se općinskom načelniku na njegovoj podršci, kao i svim političkim partijama koji egzistiraju u našem gradu i koji su došli da nam uveličaju našu osnivačku službu.